Isus je svetoj Faustini u ukazanju obznanio znak koji će se dati svijetu kratko prije sudnjeg dana. To će biti svojevrsno upozorenje. Sudnji dan će biti dan pravde, a sve do tada su dani njegovog beskrajnog milosrđa. Svi oni koji neće proći kroz vrata milosrđa, morat će kroz vrata pravde. Zato je taj znak važan. Taj znak će biti posljednji poziv svijetu na pokajanje. Dobro ga zapamtite. Isus je otkrio da će dati svijetu sljedeći znak na nebu. Svo svjetlo na nebu će se ugasiti, pojavit će se tama. I onda će se pojaviti znak križa na nebu i svih otvora gdje su bile probijene ruke i noge spasiteljeve, izvirat će velika svjetlost, koja će osvjetlavati zemlju. I to će se dogoditi kratko prije sudnjega dana. Kad se taj znak pojavi, znači se da je ovo prije sudnjeg dana. Stoga Isus govori svetoj Faustini, podsjeti ljude, nek se uzdaju moje milosrđe i koriste ga. Ne treba se bojati, jer ne bježi svjetlo od tame, već tama od svjetla. Koristite Božje milosrđe. Isus je i Faustini dao savjete, u koju je poučio o duhovnoj borbi. Otkrio je da se ne trebamo nikada pouzdavati u sebe, nego se uvijek prepuštati njegovoj svetoj volji. Kad smo tami, da se trebamo obraćati njemu i duhovnom vođi. Kako skušam, nikada ne trebamo raspravljati. Te uvijek se otkriti svom ispovjedniku. Isus govori da sebeljublje stavimo na zadnje mjesto. Da sami sebe podnosimo sa velikom strpljivošću. Da ne zanamarujemo unutarnja mrtvljenja. Da izbjegavamo kukanje i brbljanje. Isus govori da to treba izbjegavati kao zarazu. Toliko opasno. Te Isus govori, pusti druge, neka radi kako hoće. Ali da mi trebamo raditi onako kako on od nas zahtjeva. Kad pretrpimo zlobu, Isus govori, dobro razmisli nakon toga što možeš dobroga učiniti osobi koja ti je nanijela zlo. Isus se govori da ne trebamo svoje srce otvarati svakome i stresati ga, nego samo Isusu otvori svoje srce ispovjedniku. Isus govori, kad nađeš da to suđuju, tad šuti. Ne obeshrabruj se, ne ispituj radoznalo. Uvijek znaj, Isus je s tobom, ne boj se borbe. Isus govori, sve zasluge nalaze se u volji. Isus govori da se ne bojimo kušnje, da se uvijek sakrivamo u njegovo srce, osobito kad zamor prodre.